Ćao Marija, kako je u Finskoj? Evo, super je loše, imamo krajan projekat i sad je baš nam gužva. Završavamo sad sa obavezama i fino je za sad. Kako si ti? Evo, ja sam u Vinči i pripremam se polako da krenem ka našoj premijeri. Treba i sa Larom da se nađem ispred FDU-a. Joj, imaš trebu? O, pa naravno da imam, a ti? Nadam se. Ajde, ajde, puni bateriju pa se čujemo kasnije. Ćao. Ćao svima. Ja sam Petar Laušević i zajedno sa Marijom Šumarac i Larom Popović radimo ovaj večerašnji Augmented Lecture. Trenutno se nalazimo u laboratoriji jedne od laboratorija Instituta za nuklearne nauke Vinča. U ovoj laboratoriji zajedno sa svojim kolegama radimo uzbudljiva istraživanja vezana za obnovljive izvore energije, zaštitu životne sredine i skladištenje energije. Ali večeras pričamo o superkondenzatorima. Da li ste se ranije susretali sa ovim pojmom? Ko od vas zna šta su superkondenzatori? Ok, pa niste loši, ima nekih. Ali gledat ćemo da do kraja večeri povećamo ovaj broj. Zato ne bi gubio puno vremena, nego da počnemo. Superkondenzatori, kao i klasični kondenzatori, su uređaji za skladištenje energije. Oni izgledaju nešto poput ovoga. Ali za razliku od klasičnih kondenzatora, superkondenzatori skladište mnogo više energije. I zbog toga su dobili ovaj naziv superkondenzatori. Ali pustimo sada kondenzatore. Kada govorimo o skladištenju energije, imamo mnogo poznatije predstavnike ovih uređaja, a to su naravno baterije. Izvedite svoje mobilne telefone. Ne znam da vam je iko rekao nešto slično u pozorištu, ali da, mobilni telefoni su postali jako značajni. Možemo reći da su postali produžeci nas samih i stalno ih koristimo za najrazličitije svrhe. Ali kod telefona postoje razni problemi. Jedan od glavnih problema je kad nam se isprazni baterija. Je li vam se skoro ne desilo to? Da li nekome sad prazna baterija? Ja, koliko ste posto? Meni je veliki problem da mi se isprazni baterija, osjećam se potpuno sluđeno i pomalo dezorijentisano. Čak i kad nađem punjač, punjenje samo baterije ume da potraje. Ali zamislimo sad kako bi izgledao mobilni telefon kada bi u njemu bio superkondenzator. Kada bi umesto baterije imali superkondenzator, punjenje bi se vršilo jako brzo, samo kratkim prislanjanjem uz punač. Sa druge strane, mogli bi da punimo i praznimo naš telefon beskonačan broj puta, a da njegov kapacitet ne opada. Kažemo kapacitet, mislimo na količinu energije koja u njega staje. Kojima se ja bavim, vezano su za razvoj novih materijala za elektroda superkondenzatora. Šta mi pokušavamo da uradimo? Mi pokušavamo da razvijemo nove uređaje koji će moći brzo da se pune, da brzo predaju potrošaču velike količine energije i da mogu beskonačno puta da se pune i prazne bez opadanja kapaciteta. Takođe, želimo da napravimo uređaje koji mogu da skladište jako puno energije. I koliko god ja voleo svoj mobilni telefon, ja ipak u svojim istraživanjima pokušavam da gledam dalje, ka nekim novim, uzbudljivim, zanimljivim primjerima. Naprimjer, materijal koji je razvijen u okviru ove laboratorije, kao što vidite, fleksibilni materijal. I on se može koristiti za fleksibilni superkondenzator. To jest, može se koristiti kao izvor napajanja, izvor struje za buduće razne uređaje fleksibilne elektronike. U nauci, naravno, sve počinje eksperimentom i osnovnim istraživanjima u laboratoriju. Ali pre nego što krenemo detaljnije u prikupljanje i skladištenje energije, možda bi trebali da se vratimo malo nazad i vidimo šta je to zapravo energija. Znam, dosta smo mi naučnici, taman krenemo uzbudljivim novim primenama. Da govorimo, a onda zahtevamo da se vratimo i definišemo osnovne pojmove. Ali šta je zapravo energija? Samu reč koristimo često i u raznim kontekstima. Naprimjer, kakva je sada energija u Savi? Evo, ja se, naprimjer, osjećam pun energije dok se pripremam da krenem ka vama. Ali da vidimo šta kaže nauka. Nauka voli da počne od definicije. U fizici energija se definiše kao sposobnost vršenja rada. Energija je svojstvo koje mora biti preneto na objekat da bi ono izvršilo rad. Koliko god bilo korisno poći od definicije, definicije su obično ono mesto gde počinju probleme. Ova definicija energije prvi put je definisana u 19. veku i prati razvoj parne mašine i prvu industrijsku revoluciju. Zajedno sa ovom naučnom definicijom energije, energija postaje osnov zapadne civilizacije i sve više je vezujemo za ekstrakciju prirodnih resursa kao što su nafta, ugalj i gas. Nikada mi se ova definicija nije naročito dopadala. Prvenstveno zbog toga što ništa ne volim da definišem kroz rad. Kako ja vidim energiju? Da bi došlo do bilo kakve promene, za to je potrebna energija. I više od same promene, pojam energije obuhvata čak i potencijal za promene. I kao ovakva, energija je jedna divna apstrakcija koju moramo odvojiti od ekstrakcije. Ali teško je videti potencijal za promene u ovoj apstrakciji. Ako energiju isključivo vezujemo za električnu energiju koju dobijamo iz uglja ili gasa, ili za konjske snage koje dobijamo zapravo iz nafte ili benzina. I ovakav naš odnos prema energiji u poslednje vreme počinje da ugrožava i sam opstanak naše planete. Ali da biste zapravo shvatili superkondenzatore i potencijal koji ovi uređaji mogu doneti, moramo izaći iz laboratorije i izaći u svet i vidjeti šta tačno želimo i na koji način da promenimo. U poslednje vreme nauka pokušava da obuje energiju u zeleno. I sada sve više govorimo o obnovljivim izvorima energije. U ovoj borbi superkondenzatori mogu biti katalizatori promene. Kada govorimo o obnovljivim izvorima energije, govorimo o energiji koju dobijamo iz sunca, vetra, vode, energije talasa, energije naših pokreta, kao i brojnih drugih izvora svuda oko nas. Ali da bi ova energija mogla da se takmiči sa posebnim gorevima, ona mora biti dostupna tokom celog dana i u svim godišnjim dobima. Pošto kao što vidite, kao sada, sumrak, kada nema sunca ili oblačno, nema obnovljive energije. Tako da je ključno imati uređaje koji su u stanju da prikupe i skladište i najmanji bljesak sunca i da sve to skladištimo za duže i dalje korišćenje. Ali kada govorimo o skladištenju energije, ne pomislimo prvo na skladištenje unutar distributivne mreže, pa čak i skladištenje u električnim automobilima. Uvek prvo pomislimo na razne baterije naših prenosivih uređaja. Tako da je uvek najbolje superkondenzatorima govoriti u poređenju sa baterijama. Kao što smo i ranije pomenuli, za razliku od baterija, superkondenzatori se mnogo brže pune, mogu se puniti beskonačan broj puta, bez opadanja kapaciteta, ali, za razliku od baterija, što predstavlja njihov najveći problem, skladište mnogo manje energije. Tako da, sva naučna istraživanja su upravo idu ka tome da ovaj problem nekako reše i da superkondenzatori počnu da skladište što više energije. Ali ne treba ni gledati na superkondenzatore kao neke rivale baterijama. Mnoge su značajne primene upravo u sprezi superkondenzatora i baterije. Superkondenzator na sebi može da preuzme velike pikove energije, velike pikove struje, koje baterija ne može da detektuje i koji čak mogu i da oštete baterije. Tako da, zajedničkom saradnjom možemo produžiti superkondenzatorima vek trajanja baterije. Kako zapravo rade superkondenzatori? Od čega se sastoje i koji je mehanizam skladištenja energije? Konstrukcija superkondenzatora je jako prosta. Sastoji se od dve paralelne ploče, elektrode, od kojih je jedna elektrisana pozitivno, a druga negativno. Te dve ploče uranjene su u raspon, elektrod, koji sadrži pozitivno i negativno elektrisane čestice, takozvane ione. Kada smo već na reci, možda konstrukciju superkondenzatora najbolje predstaviti tako da elektrode gledamo kao jako razuđene rečne obale, dok je elektrolit reka između njih. Pozitivna elektroda privlači ka sebi negativne ione, dok negativna elektroda privlači pozitivne ione iz rastvora. Na granicama između površina elektroda i tu prikupljenih iona dolazi do skladištenja energije. Što je veći broj iona na jako malom rastojanju od elektrode, to više energije skladištenja. Ovaj mehanizam je jako brz jer uključuje jednostavno kretanje iona ka i od površine elektroda. Što je više ovih parova pozitivnog i negativnog naelektrisanja i što je manje rastojanje između njih, skladištimo više energije. Zato su superkondenzatori brzi uređaji. Baterije skladište energije u mnogo kompleksnijim i sporijim hemijskim reakcijama. Velike kapacitivnosti superkondenzatora, puno skladištene energije, dobijamo iz velikih specifičnih površina elektroda i jako malog rastojanja između naelektrisanja na granici elektroda i elektrolita. Razumevanje procesa skladištenja energije zahteva stalno skakanje iz makro u mikrosvet. Kada govorimo o ovim malim rastojanjima, ona su takva da se sada spuštamo na molekulski nivo i govorimo o ekstremima. 10⁻¹⁰ metra, odnosno o 10 milijarditim delovima metra. To je kao kada bismo vlas kose stanjili 500.000 puta. Elektrode superkondenzatora su napravljene od ugljeničnih materijala. 1 gram ovih materijala može imati površinu od 2500 metara kvadratnih. Ovo je ogromna površina. To je analogno površini 12 teniskih terena, 6 košarkaških igrališta ili 1/3 fudbalskog stadiona. Sada zamislite da ovu površinu zgužvamo i smestimo u kockicu zapremljenu 1 cm kubni. Tada dobijemo specifičnu površinu elektrode superkondenzatora. Važno je napomenuti da upravo zbog svoje konstrukcije i prostog mehanizma skladištenja energije, za razliku od baterija, superkondenzatori su mnogo ekološki prihvatljivija tehnologija. U većini slučajeva njihove elektrode su od čistog ugljenika, za razliku od elektroda baterija koje se izrađuju od toksičnih i teških metala. I elektroliti koje superkondenzatori koriste, manje su toksični. Imajući u vidu mnogo kraći vek trajanja baterija i njihovo odlaganje predstavlja veliki problem. Pominjanje baterija ne može naravno proći bez pominjanja litijuma, o čijoj eksploataciji i njenim pogubnim posledicama po životnu sredinu slušamo često pominjanje. Razne su primene ovih uređaja za prikupljanje i skladištenje energije. I u mnogim od njih ovo je već razvijena tehnologija koja koristi već nekih 10 godina. I upravo kada vidimo iza nas ove brze automobile, zanimljivo je pomenuti da je jedna od prvih primena superkondenzatora bila u vozilima Formule 1. U ovim vozilima superkondenzatori koristili su za prikupljanje energije pri kočenju automobila. Ova energija, u suprotnom, bila bi potrošena kao toplotna energija između diskova kočnica. Ali upravo superkondenzatori su u stanju da ove ogromne energije prikupe u sebe. I što je još značajnije, oni su u stanju da jako brzo predaju ovu energiju vozilima kada su im najpotrebnije. To jest pri ubrzavanju vozila. Zanimljivo je pomenuti da su njihove primene vrlo rasprostranjene u svim ostalim transportnim industrijama. Tako da se koriste u automobilima koje vozimo mi obični građani, u vozovima, trolejbusima, čak i u nekim liftovima koristi princip regenerativnog kočenja. Ali možda je najzanimljivije da je ovaj princip jako se koristi u gradskom prevozu. Tako da i Beograd se može pohvaliti da ima jednu od takvih linija, Beogradova E1 ekološka linija koja koristi kombinaciju superkondenzatora i bakterije. Trenutno se nalazimo na terminusu, na poslednjoj stanici ovog autobusa, gde ćemo videti kako se oni pune. Znači, oni se pune na početnoj i krajnjoj stanici i ovaj autobus iza nas može da pređe sa kapacitetom bakterije i uz pomoć superkondenzatora 9 km bez posebnog punjenja. Dok čekamo Laru, možda da popričamo o raznim bežičnim uređajima koji su sve više i više sastavni deo naših života. Oni su u našim domovima, polako ulaze čak i naša tela. Pratimo i prisustvujemo velikom trendu miniaturizacije svih mogućih električnih uređaja. U ovoj miniaturizaciji glavna stvar će biti superkondenzatori, ili čak i baterije, koji su jako malih dimenzija, a u stanju su da skladište velike količine ove energije. I to su upravo istraživanja na kojima se najviše radi. Pored toga, budućnost će doneti i potpuno nove vidove električnih uređaja, koji će pre svega biti nosivi i fleksibilni. Da bismo imali fleksibilan uređaj, kakav god da je on, on ceo mora biti savitljiv, tako da svaka njegova komponenta mora da se saviti. Ovde je najteže od svega, baš sam ja tako čula, napraviti fleksibilne izvore energije. I ovde dolazimo do istraživanja koje zapravo su meni najbliža i kojima ja radim. Sećate se, u laboratoriji smo pokazali onaj materijal, onaj tanak crni film koji je potpuno savitljiv. On se koristi za elektrode superkondenzatora i u stanju je da skladišti velike količine energije. Neka od zanimljivih primjena fleksibilne i nosive elektronike su, na primer, električna koža u robotici, mreže biosenzora, medicinska razna instrumentacija koji će biti postavljena na naše telo i koji će moći da prati vitalne funkcije naših organa, kao i dnevne rutine pacijenta. Tako da, sva predviđanja su da će fleksibilna i nosiva elektronika iz korena promeniti navigaciju, komunikaciju i dijagnostiku. Ćao! Deo si, Laro? Evo mi stigla. Da si stigla? Konačno. Pali nam još samo Marija. Hoćemo da je zovemo. Mogu ju kažem. Ćao, Marija! Ćao! Pogledaj gde smo. Fakultet. Svi smo na okupu. Posle toliko vremena. Ajmo. Ajmo, krećemo. Hej, Laro. Hej. Malo pre smo ispred pominjali nove primjene superkondenzatora. Pričamo o fleksibilnoj elektronici i o nosivoj elektronici. Nosivoj elektronici? Da. Znači, jedan od pravaca razvoja novih materijala su tkanine koje će moći da skladište energiju. Šta ti kažeš na to? Ja sam oduševljena. Čekaj, to znači da onda, ne znam, možemo iz zavesa da napravimo celu predstavu? Može. Zavese i kostimi, ali to je na vama umetnicima. da vidite šta ćete sa ovim materijalima koje ćemo mi naučnici možda uspjeti da vam isporučimo. Možda mi zato sakramo što slično na ribu večera? Pa možda, nešto slično dodamo da proverimo. Zdravo svima! Ćao, Marija! Ćao, Marija! Ćao! Evo nas na kraju našeg puta. I za nas ovaj put je bio i stvaranje ovog našeg predavanja. I na kraju, kao i sa svakom energijom, bilo je mnogo punjenja i pražnjenja, pluseva, minusa. Povremeno smo proklizavali i morali da kočimo, ali svako kočenje je bilo ono regenerativno kočenje sa potencijalom za promenu. I na kraju to je bila ogromna količina energije koja se obnavljala. Beskonačan broj puta. Bez opadanja kapaciteta. A kako vi skladištite energiju koja je potencijal za promenu? I ovdje smo da je u kratkom vremenu predamo vama. Pa čak i sa drugog kraja Evrope. I prema čemu je vi usmeravate? Poštovana publiko, nadamo se da ste uživali. Molimo vas da još koji trenutak ostanete na vašim mestima i popunite upitnik sa naslovom posle izvođenja. U skladu sa epidemiološkim merama, prilikom izlaska iz sale neophodno je održavanje distance. Zbog toga ćemo izlazak započeti od zadnjih redova ka prvim redovima. Hvala vam što zajedno gradimo Pozorište Cuda.